Ja vam se kod ove glavne markake crpica pekara, trenutno ovam vodi sad za Kaveljem vrhu 2 sata, Pazua 3,5, Orijen sedlo 3 sata, Revački dolovi sati 30 minuta. Evo to je ta, moram uvijek da kažem riječ dvije Evo trenutno se nalazim na crpicama ili tačnije, kako su je nazvali istoričari koji danas pričaju o ovim krajima, da je to zaboravljeni vojni grad u to doba, 2000 stanovnika je brojio, da samo ne znam taj podatak, da li su brojani bili vojnici u to doba, u toj 2000 stanovnika. Evo je tačno što se vidi, evo mu sad sigurno će kaže kakva je to ruševina. Moji drugari, to je bila najsavremenija pekar na Balkanu, druga po veličini u to doba. Znači ovdje godinama dok su vladali strugari, sve je funkcionisalo, zimi i ljeti. Brodovima su dolazile potrepštine, brašno, so, sve što je bilo potrebno ulje za proizvodnju hleba. Znači išle su sirovine, a nizbrdo su išle brodovima i snabdijevale Boku i ostale krajeve Crne Gore hlebom. A sad staje, nema, obična ruševina. Još vidim dobro da je okovan Orijen u snijeg. Ima snijega, bit će lijep uspon. Ima još snijega.